Tačan pozdrav, dobrodošli u novo izdanje podcasta Bura. Sa mnom danas u studiju gospodin Nikola Kajkić. Nikola, dobrodošao u podcast Bura. Hvala na pozivu, dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, rado sam se odazvao i uvijek ću se rado odazvat. Pratim i emisiju, ili Naravno, evo, drago mi što mogu biti danas i vaš da gost. Ovaj, na listi si Mosta i Suverenista, peta izborna jedinica. Dakle, ovdje smo malo da porazgovaramo o izborima i općenito o stanju u društvu i politici u Republici Hrvatskoj. S obzirom na to da kad se promatra ovdje iz BiH, Hrvatska kad se promatra. To je ono zemlja prvog svijeta, to je nama cilj i san da BiH jednog dana postane kao Hrvatska. Međutim kad se gledaju vijesti iz Hrvatske i kad se sluša ljude, evo čak i poput tebe, iz Hrvatske, onda se dobija jedna sasvim drugačija slika da to ipak nije onako kako se možda nama ovdje iz BiH čini. Možda je istina negdje između. Što bi ti rekao? Eh, zavisi ovaj, s kojeg to ugla gledate. Znate, kada gledate iz s ugla vlasti u Republici Hrvatskoj, onda to oni e, pokušaju prezentirati u medijima da je super da je idealno i tako dalje. Međutim e, mi smo izuzetno porezno opterećena zemlja, ovaj najveću stopu PDV-a u, u, u Europi imamo pa i šire, 25%, dok recimo imamo najniže isplaćene prosječne mirovine u Europi. E, čak recimo su kod nas niže i od e, Bosne i Hercegovine i od Srbije, a daleko nam je najniži dječji doplatak e, prosječno je kod nas isplaćeni doplatak po djetetu, mislim, 26 eura. U Bosni je to 35 eura. Da vidite da, da, da recimo, evo i Bosna i Hercegovina u nečemu odskače od, od Republike Hrvatske. E, postoje tu i drugi porezni nameti izuzetno su teško i jako puno opterećeni gospodarstvenici koji su biti nekakva lokomotiva ili pogon svake države, ali stvaraju nova radna mjesta, nove vrijednosti i tako dalje. Ima tu puno problema, evo, često u, u, poduzetnici kroz, kroz svoje nekakve druge udruge i organizacije pa i komoru pokušavaju vladu ili vlast u republici hrvatskoj upozori da to nije dobro odnosno da je to problem društva i da im je sve teže poslovat znate imaju tu naravno određeni benefiteti otvorene su granice lako nam je trgovat lako nam je se kretat međutim nažalost ono što je ključno u republici hrvatskoj po stopi iseljavanja smo prvi u europi pogotovo dvije regije to su Vukovarsko-Srijemska i Požiško-Slavonska županija. To je dio izborne jedinice u kojoj ja sam kandidat i gdje ja živim. E, I to je loša slika, recimo posebno loša slika i posebno loša poruka s obzirom da Plenković i vlada Republike Hrvatske u zadnjih 7-8 godina koliko traje kontinuitet tih iseljavanja, konkretno evo spomenut ću te dvije županije, odnosno tri brodsko Poslavsku, peta izborna jedinica. U zadnje 30 godina mi smo sa tog područja izgubili 183 tisuće ljudi ili jedna županija površine ili brojem ljudi površine po Brodsko posavske županije. To je ozbiljan problem. A gledate, kad gledate sa strane onaj mi koji se bavimo s tim ili koji to analiziramo, jednake mjere za zapošljavanje, poticanje gospodarstva su vam u Vukovarskoj, Srednjskoj, Požeškoj, Slavonskoj, država ih je primijenila, mm -hmm. kao recimo u Zagrebačkoj i Istarskoj koji su najrazvijenije županije. Po tome vidite da, da nije dobar odnos države prema svim dijelovima Republike Hrvatske i da mi tu zaostajemo i da tu neke stvari treba promijeniti. Gledajte, evo sad recimo ja dolazim iz Županije, ukretno u gdje trenutno nedje oko 2700 Nepalaca je našlo svoj prostor za rad, po mojim saznanjima njih 400-500 još pokušava preko posodavaca doći kod nas raditi. Nemam ja ništa protiv nikoga, nego gledajte, sela su nam prazna i ti ljudi će kroz godine vjerojatno popuniti prazninu u tim selima i doći do određene promjene stanovništva na našem području. Ja vjerujem, kroz 10, 15, 20 godina ako se nastavio kontinuitet odlaska mladih ljudi iz Hrvatske, pogotovo iz Slavonije, na tom području ćemo dobiti neke druge ljude, nekog drugog državljanstva, nacionalnosti, vjeroispovijesti i tako dalje, pa se bojim da bi mogli doživjeti sudbinu Njemačke koja danas u crkvama radi restorane, muzeje i tako dalje, da bi, nažalost, i naše crkve da, domovi, mjenjaju, neči, i domovi, da, To je definitivno prazu. da se načini života mijenjaju posvuda i ubrzano. Međutim, ovo mi je zanimljivo, 180 tisuća ljudi da je otišlo s tog područja koje je tradicionalno uvijek bogato bilo nije li tako pa je gledajte ali postoji problemi u toj našoj u toj, u tom dijelu slavonije općenito u cijeloj slavoniji e, tamo vam narod nema velike mogućnosti za, za, za rad znači on ima zemlju odnosno poljoprivredu ima stočarstvo koje je vezano oslanja mm -hmm. se na, na poljoprivredu imamo šume Bogati smo šumama, najkvalitetnijim drvetom u, u ovom dijelu Europe sigurno. I ono, imamo nešto malo tih e, rudnih resursa, a to su plini i nafta. Mi nažalost, dru, u tom dijelu, kad govorimo o tom dijelu, ovaj, Hrvatske nemamo druge resurse. Turizam baš nije razvijen kod nas, odnosno ne postoji ni interes za, za turizam s obzirom da živite tamo gdje živite, možda pad Vukovara ili nekakva druga obježanja tipa vinkovačke jeseni, nešto u Brodu, Požeški Brod, ovaj fest ovaj postoji zlatne žice ili Slavonije i to je to što se tamo u turističkom smislu događa. U Baranja, jel odnosno osječko baranjsko ono nešto drugo ima, nije to klasični turizam kao u Zagrebu, kao u Zagorju, a da ne govorimo o Dalmaciji, to je puno tamo razine, ljudi tamo puno bolje žive od toga Nažalost u Slavoni ne Ono što je osnovno, to je poljoprivreda Međutim, Hrvatska nema agrarnu politiku Mi nemamo svoju poljoprivrednu burzu Nemamo zaštitne kvote za, za zaštitu poljoprivrednih proizvođača Često nam uvozni lobi nameću niske cijene Što poljoprivredniku nije dosta ni da pokrije svoje troškove Kako bi oni zaradili, obogatili se Pa primjerice kod nas je sada <coughs> pšenica 0,15 centi a kruh 12 kuna. ili jednu kunu kilogram pšenice, a 12 kuna kilogram kruha. Ja ću u kuna, možda će... Da da. A, da, da. vidite koja je to razlika, recimo kilogram brašna 6 kuna. Koja je to razlika u kontinuitetu, kad znate da od jednog kilograma brašna možete napraviti čak i više od tri štruce kruha, to je 36 kuna, a on je plati seljaku kunu i 15. Vidite koliko trgovac i pekar koji su danas izuzetno ovaj, Uh, izuzetno jako dobro zarađuju kroz to svoje, te svoje marže a poljoprivredni proizvođač ovisi o državnom poticaju koji se opet financira iz državnih e, e, budžeta jel opet svi mi građani moramo dati poljoprivredniku da bi ostao dok recimo trgovci izlače ogromne marže i nose ih van republike hrvatske jer 70 i nešto posto trgovački lanaca u hrvatskoj su stranci kako to nikola sve mijenjati dakle kako ajde mislim nećemo se sada zavaravati od 180 osamdeset tisuća ne možemo mi reći evo sad će doći neko i vratit će te ljude ali mogu se stvoriti preduvjeti da se neki krenu vraćati pa malo pomalo, jel, ako ništa, kako smo rekli, ovaj, da se zaustavi daljni odlazak i odljev. Znači, kako to sada uraditi? Pa gledajte, prvo država mora imat, e, država je nema, vlada Republike Hrvatske nema nacionalnu strategiju za, za, za seljavanja, odnosno za takozvanu demografiju, nema ih, gledajte, da ih ima, ne bi dječji doplatak bio 20 i nešto eura, znate. mislim, u, a, mislim da je u Njemačkoj 150 po djetetu, ili tako čak i 200 i znači u najmanju ruku, da bi vratili jedan dio tamo ljudi koji je otišao, a jedan dio, vjerujte mi, njih je otišao izbog o, dječje doplatka. Kad imate četvero, petero djece, vi dobijete i do tisuću eura dječje doplatka, pa od toga možete čak i živjeti. Onda su često jedan dio obitelji ostao ovdje, drugi dio obitelji radi u Njemačkoj i obitelji su razvojene. To nije dobro. Znači, ono što ste pitali, ključ svega je ta nacionalna pot, politika ili strategija za sprečavanje te demografije, a jedan od toga je sigurno potisanje o zapošljavanju, gospodarski razvoj, dječji doplatak i druge mjere koje će mlade spriječiti da odlaze, odnosno koje će ih e, stimulirati da ostanu da žive u cijeloj Republici Hrvatskoj. To što ja govorim, to će danas sutra zateći Bosnu i Hercegovinu, jer ono trenutka kad se otvore granice, jel? Mnogi ljudi će iz Bosne i Hercegovine otići ovaj, na zapad i pokušat će svoje a to je se već Hrvatima u Bosni i Hercegovini dogodilo, dakle, ulaskom Hrvatske u EU. uniju. Mi ovdje u BiH smo također Hrvati ali sa Hrvatskom putomcom smo ušli u EU. uniju. I to je se stvarno jedan, ono, tad je izgledalo da je to kataklizmičan val iseljavanja. S obzirom da je ovo Bosna i Hercegovina, mnogima je bilo drago, jer je to imalo potencijalno vrlo snažne političke implikacije. Evo, srećom, ljudi su i dalje ostali, ali sad je u Bosni i Hercegovini stanje takvo da, barem što se Hrvata tiče, koje je mislio ići otišao ovaj. je. Dakle, to je to. Ima još poneko, ali sad je to na razini, možemo reći, incidentno, za razliku od prije, ne znam, deseta godina kad je to bilo ono, baš, da. baš Ali morat će se, gledajte, i na razini Bosne i Hercegovine, posebno djelovati gdje žive Hrvati u Bosni i Hercegovini, morat će se konkretne mjere pronaći ili izmisliti kako bi evo, to rekao da se povrate oni ljudi koji su otišli, jer nažalost zateće situacija i vas, odnosno i Bosnu i Hercegovino koja je zatekla u kojoj se našla danas Republika Hrvatska. Pored svojih razloga koji, zbog kojih su mladi otišli, ja bih svakako rekao da je to politički nepotizam između ostalog korupcija, jer mladi danas žele da žive u domovini u kojoj imaju sigurnost, pravnu sigurnost, u kojoj žele da će se vrednovati njihov rad, da će se od njihovo znanje, stručnost, za što su se školovali. Nažalost, mi danas u Republici Hrvatskoj ne možemo se pohvaliti sa tim vrijednostima, jer u većim dijelovima domovine jel, se danas, nažalost, ljudi mogu zaposliti ako imaju politički nekakvu političku podršku ili poticaj ili političku iskaznicu ili, ili to. Da to plate. govorimo o javnom sektoru, jel pa tako? Pa govorimo o javnom sektoru, sigurno da privatni sektor, znate ovaj i u privatnom sektoru je malo drugačije. Međutim, gledajte privatni sektor se naslanja na javni sektor, uh -huh. često pazite vi ne možete dobiti dozvolu za uvoz, za uvoza, izvoz, zaštitu, ako vam država to ne da, onda često politika u tim sektorima zapošljava i ljude koji su vezani za politiku ili su im politički podobni. Mm. Ja vam to garantiram jer ja to znam, jer s tim se susrećem, ovaj, dolazim iz ovaj, a između ostalo, ja mogu reći kao županijski vijećnik i onda vam često znam da ljudi su vezani za poticaje i od županije, od države, vezani su za EU projekte, a o tome svemu odlučuje, nažalost, politika. Jel? Da. Ne možete dobiti projekat ako niste vezani, ne možete dobiti poticaj ako niste vezani za politiku, odnosno ako vas neko neće preporučiti. I onda vam na neki način i taj privatni sektor vezan, nažalost, za političke odluke pa često i za poticaje koje bi trebali dobiti ili određenu sigurnost u svom poslu i radu i tako dalje što nije dobro politika bi se trebala od toga odmaknut politika bi trebala biti samo servis servis gospodarstvenicima i ono isto što, što mladi odnosno što većina ljudi negira to je ta represija državnog aparata posebno državnog inspektorata čelni čovjek državnog inspektorata je inspektorata je hadezeovac koji usmjerava nažalost inspekcije na određene adrese koje ne pripadaju političkoj opciji na vlasti. Mm. Pa su određeni zaštićeni, a određeni, nažalost, imaju problem. Ja, ja sam učin bio na tržnici u Županji od 60 stolova za prodaju poljoprivrednika, možda je deset popunjeno i kad sam razgovarao sa poljoprivrednicima, oni kažu već nekoliko ovaj, srijeda i subota su nam došli, oduzimali su nam jaja, mm. oduzimali su nam ne znam, neke druge proizvode koje mi proizvodimo, ne znamo ni razlog zašto. To u ozbiljnom društvu koje e, želi biti poljoprijedno ovaj, osvješteno područje, gdje je poljoprijedna proizvoda zastupljena, gdje mi građani želimo kupiti domaći proizvod na tržnici, ne možemo, nego nas na taj način usmjerava da mi možemo, da mi moramo ići u trgovačke strane, trgovačke centre, kupovati hranu koja dolazi iz uvoza. Da, nažalost. Sve nažalost. nažalost da, ali da. to opet nije ovaj... Hrvatski specifikum, to je nešto što se diljem svijeta događa. Isto se događa i u Austriji, i u Njemačkoj. To je da. jedan proces, evo točno ovako kako si upisao, da, da se usmjerava ljude da ide u ali velike trgovačke nas, lance i da kupuje ali tamo. Ali ko nama brani, ko nas ograničava da mi to promijenimo, znaš? Zašto je. bi mi morali raditi represiju Država treba svoj ja, porez. da, da. Znači, porez postoji još od prije Isusa Krista, jel? nametali su ga Rimljani i tako dalje kroz svoj način, kroz one carinke, carinske službe i tako dalje. Znači, država mora, da bi mogla financirati aparat, mora ubirati namet. Po meni, države bi najbitnije trebalo biti da ona to registrira da ubire namet, jel? da se može državni aparat financirati. A to, da li je netko okrenuo proizvod ovako ili onako, da li je ispred ili iza, znači, to, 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 ne bi trebalo biti bitno. To on ubija. Niti poliju, bi da. trebala imati smjela se pitati o takvim stvarima država. Zašto si izabrao Most? U čem, po čemu je, evo, po tvome sudu, Most drugačiji u odnosu na ostalu političku ponudu? Pa ja sam prije ne nešto malo da, da, nešto malo manje oko tri godine ja sam na lokalnim izborima za, kao kandidat za župane, i liste za županijsku skupštinu bio nezavisni kandidat što sam i danas na listi mosta i suverenista uh -huh. u koalicije i tad smo napravili dobar rezultat mislim da sam tada dobio 13.200 nešto glasova preferencijalno za župana i to je stvarno dobar rezultat to je bilo nekih 18 nešto posto u mojoj županiji od ukupnog broja birača kad gledate da ste vi nezavisni kandidat da, da niste politički bili do tada eksponirani da nemate političku opciju to je jako dobar rezultat i ovaj, onda sam u županiji djelovao kao nezavisni kandidat u klubu mosta i logično je bilo sad na ovim izborima da, da, da budem i dio ekipe tih ljudi oni su mi prišli ponudili ja moram i, i ja sam to prihvatio ja moram napomenuti da je tu kasnije bilo i, i prijedloga i iz domovinskog pokreta e, razgovarao sam ja i s njima međutim kod njih postoje određene podjele u, u njihovoj stranci e, imam osjećaj u tom razgovoru da se tamo ne zna ko je glavni jel da je tamo glavni ne znam predsjednik stranke zamjenik predsjednika tajnik Um, oni po anketama i javnom mijenju oni stoje bolje nego most to je definitivno to tako kaže javno mijenje ali nažalost mislim da je u mostu ta organizacija međuljudski odnosi da su puno bolji nego u domovinskom pokretu nema toliko tih prebiranja, nema toliko sukoba koje je na kojem mjestu. Iako sam ja odobro 14. mjestu, to je bio moj izbor. Jel? Uh -huh. I kao hrvatski branitelj, maloljetni dragovoljac domovinskog rata i kao netko ko se zalaže za interes, interese ili istinu o domovinskom ratu, stradalnicima, uh, uvijek ta postoji nekako nesuđeno pravilo da mi idemo na to 14. zadnje mjesto. Ja i konstantno kroz svoj rad većim dijelom i zalažem se da, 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 da se promiče istina, da se kazne krivci za zločine i tako dalje i da se zaštiti taj integritet i vrednosti domovinskog rata, da se kazne krivci, da se povijest zapiše onako kako se to doista dogodilo. Ne da nam to piše Beograd, da nam piše Specijalni sud za ratne zločine, kao što smo nažalost imali posle drugog svjetskog rata, da je istina u onom vremenu pisana na način kako to odgovara velikosrpskim strukturama e, i, i danas dan Nažalost, narod, hrvatski narod, e, ispašta zbog toga, s obzirom da se i danas kroz e, određene strukture, političke strukture u svijetu plasira da smo mi agresori, da smo bili genocidan narod i tako dalje. Zločina je kroz povijest bilo od svih naroda i vjerojatno će ga biti, nažalost. To je ta mračna strana rata, ali ne može netko nositi tu sintagmu, zločinačkog naroda zato što je netko nešto radio. Ako se pozivamo na to, pa možemo mi pozivati srpski narod, ne znam i bugarski narod, to je absurd glupost, ali evo je jednostavno nama Srbi u neimaštini, odnosno ne, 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 nedostatku razloga da nas kritiziraju, stanovno nabijaju taj jasenovac čija istina koja je istina o tom jasenovcu ni ja ni vi teško ćemo to moći doznati jer jednostavno ne postoji literatura da bi mi mogli pročitati i uvjeriti se da je to bilo ovako ili onako moramo vjerovati nekakvim poluistinama koje je zapisao netko čiji karakter ili interese sumnjivog morala i onda ja ne želim tu priču ni otvarati ja kažem da su moderne vrijednosti odnosno da je država Hrvatska stvorena, moderna Hrvatska država stvorena vrijednostima domovinskog rata i na tome trebamo je e, baštiniti i tako je trebamo razvijati i poštivati žrtvu rata. A hrvatski narod u Bosni i Hercegovini je vrijednost bez koje se država, e, konstitucija Hrvatske države ne može odvojiti. Znači ja čisto kažem da je Hrvatska tijelo, a Bosna i Hercegovina je ovaj dio gdje žive hrvatski, e, hrvatski narod, da je to duša Hrvatske države. Jedno bez drugoga ne može ići. Ja godišnje više od deset puta dolazim u hercegovinu često ovaj, um, skoro svakodnevno kontaktiram sa prijateljima rodbinom u bosni i hercegovini i znam koji su problemi naroda ovdje um, može hrvatska sigurno puno više pomoći hrvatskom narodu u bosni i hercegovini i hrvatska bez naroda iz bosne i hercegovine ne može biti jedno mislim koliko god se bošnjaci ljutili na ovo što ja govorim i što ću ja reći kroz povijest jel prije najzde Turaka u Bosni i živjeli su samo Hrvati. Da ne spominjem, tada je Hercegovina Hrce, nije bila sastavni dio toga, bila je sastav, povijesno gledajući sastavni drugi dio ovaj, neke druge domovine. Ovaj, te kasnije postaju, dolaze Srbi kako Turci naziru, jel, nadiru, pa onda, nažalost, jel, Dolazi do masakra nad hrvatskim narodom, do janičarenja, pokrštavanja, e, islamizacije, to je bilo 1524. pa 1602. kada je pravoslavlje preuzelo veću ulogu ovaj, posrbljavanja Bosne i Hercegovine, nažalost... Trebinje, evo Trebinje 1600 neke godine se to dogodilo. Nažalost danas imamo tu odnosno imamo strukturu kako imamo u Bosni i Hercegovini, nema se niko pravo ljutiti. Prvi bosanski kralj je bio katolik Hrvatska sa svim sakramentima koliko god Dodi govorio da je on bio srbin, on njego, iz njegove obitelji je baka bila ili prabaka je bila iz te loze Nemanjića, ali samo zato da bi radi mira. Jel? On je katolik, on se i krstio i vjenčio i svi sakramenti crkveni. E, kroz, zašto želim to reći? Želim reći da su ovdje stolovali Hrvati, hrvatski narodi, katolici stoljećima, puno prije nego što su došli bošnjaci i puno prije što su se pojavili pravoslavci i Hrvatska treba i mora imati za obvezu da štiti interese Hrvatskog naroda ovdje i interese integriteta Bosne i Hercegovine. Često određeni radikali u Bosni i Hercegovini sa bošnjačke strane pokušavaju nametiti da je Hrvatska željela podijeliti, pa između ostalog i komšić među njima, pokušala podijeliti Bosnu i Hercegovinu. To je, to je glupost, to je notorna glupost. U ratu, gledajte, nema pobjednika, ima samo stradalnika i što, nažalost, jedno zlo rađa drugo zlo. Bošnjaci su počinili, ne znam, određeni zločin, drugi narod je vratio, treći se dogodio, to vam je rat. U ratu nitko nije pobjednik i nažalost događalo se to što se dogodilo. Treba biti trezven i iskren, pa treba i sa njihove strane priznati dogodili su se zločini, kakvi su se dogodili. Hrvatska je imala sa tim potpisom, jel, imala obvezu štititi interese hrvatskog naroda, pa mi smo zbrinuli puno izbjeglica u Hrvatskoj, puno novaca na to potrošili, liječili bošnjačke borce. Ja ću evo samo u tu, tu, priču sa jednom rečenicom. Ja sam dio 93. godine ili sad druge, treće, ne mogu sjetiti, bio sam dio policijskih snaga koje su u Južnoj Dalmaciji takozvane mučehedine po sporazumu iz tužman onim velikim brodovima spremali, u autobuse preko, preko Neuma smo ih pratili ovamo. to su dogovorili Boban, Tužman i Zebegović i ti ljudi su se išli boriti za, za očuvanje Bosne i Hercegovine. Znači, oni nikad ne mogli doći da Hrvatska nije... Da je Tužman... Ja, to, je, da... to je jedna tako kontroverzna a, i priča i tema, jer kasnije ti muđahedini su ono, grozne stvari radili i prema Hrvatima, i prema Srbima, znam. ali i prema Bošnjacima. Znam. Uh, Ma, i, I dan danas imaju utjeca. Znam. Dan danas imaju utjeca. Da, znači. zašto sam ovo spomenuo? Zato da, recimo, ta tuđmanova odluka u tom trenutku nije bila možda najbolja. Po mene nije bila. Ja kad sam njih vidio, kad su mi njih pratili, ja sam vidio da on, ono... Ne izgledaju mi, vidi se da su to iskusni borci, da su se, ne znam, borili po, po, gdje su se već borili, odakle su došli i vidio sam da to ne može nitko staviti pod kontrolu, pa ni taj Alija Izebegović. I oni su se vjerojatno kroz dolazak tu, kroz rat, kroz kad su krvarili ruke još više, ovaj, oteli kontroli, nadzoru i došlo je do, do, ubijanja Hrvata, palenje Hrvatske imovine, progona Hrvata, što naravno na druge strani rađalo Uh, otpor, razumijete i želju da, da se to ne dogodi. I onda ne možete vi očekivati kad ste dobili takve ljude bez kontrole da se, da se stvara jel da, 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 da neće do, do osvijeta odnosno sa druge strane se neko neće braniti. Ja osobno znam, imam prijatelje koji su brigadni generali, koji su obučavali pripadnike bošnjačkog naroda diljem Slavonije i Zagorja, pa ste učili su ih biti vojnici. Jer mi smo već devedeset imali jedno određeno iskustvo, prošli smo rat, prošli smo ta, to vatrna krštenja i tako dalje. Naučili smo se borbenoj taktici i, i metodici. I imali smo šta prenijeti na njih i obučavali smo bošnjake da, da, da se brane. Razumijete? Pa Hrvati, hrvatske brigade su branile bosansku posljednu. Jako puno mladih ljudi je poginulo. Moj prijatelj, ovaj, da ne imenujem, sada je bio jedan od zapojnika obrane Mostara sa petom gardijskom brigadom ili tada trećom, da ne govorim dalje, razumijete? Znači, dali smo veliki doprinos u očuvanju Bosne i Hercegovine. Da bi, da bi drugači, nas netko tumači... danas nazivao kao udruženo zločinačko. Ja to ne mogu prihvatiti, ja to bošačkom narodu govorim da to nije tako. Možda je, u svakom ratu je bilo nekih loših odluka i loših stvari. Pa evo možemo to tako reći. To je donio lošu odluku što je pustio muđahedine preko Hrvatske da u Bosnu i Hercegovini. nikad ne bi ušli nemaju odakle pazite imate s druge strane da, srbiju da. nema imate jedini put je ovdje tuđman ih je pustio zašto pa da se očuva bosna i hercegovina da je tuđman htio da se podijeli bosna i hercegovina ti ljudi tuđman ih ne bi pustio moraju to bošnjaci shvatiti da hrvati nisu neprijatelji bošnjačkom narodu ja ću otići korak dalje i reći koliko god to nekom sviđali sviđalo pa jel gore se kroz povijest kako su i bošnjaci postali kao narod u Bosni i Hercegovini znate oni nisu narod koji je tu domicilno živi oni narod koji je nastao jel tako kako je nastao i nema razloga da hrvat koji tu stoluje preko tisuću godina da on radi protiv ove države to je apsurd to nije ovaj mislim danas 2024 je mislim da pogotovo ako razgovaramo o Bosni i Hercegovini, nema više nikakvog razloga ni Srbi, ni Hrvati, ni Bošnjaci, jedni na drugi je da gledaju kao na neprijatelje. Jer ako ćemo tako, onda ovo ne vodi nigdje, ali onda će se država neminovno nastaviti dalje i propadati. Jel? Moramo se početi gledati kao partneri i susjedi. I na zdravim temeljima se dogovarati O stvarima, o bilo kakvim stvarima Ali ne možemo se A kako ćemo se dogovarati Ako ja tebe, na tebe gledam kao na nekoga velikog neprijatelja Kako ćemo se onda dogovoriti? Nikako Jer neprijatelji se teško dogovaraju Ne moramo biti ni volice Sada vezanje zastava, nisam ni za to Ali jedni ono, ljudski odnosi Fair, korektnost Evo, ništa preko toga slažem se gledajte evo, če, mi često u hrvatskoj kada je pravoslavni e, badnjak božić oni sa srpskim zastavom se voze traktorom imaju tu tradiciju se, se voze traktorom i prikolicama i pucaju iz vatrenog oružja pa ja njima čestitam i badnjak i božić međutim gledajte e, katolici proslavljaju svoj badnjak u miru jel tako e, ali gledajte sad jednu paralelu kad podvučemo i kad pogledamo kako pravoslavci proslavljaju svoj badnjak i božić na zapadu. Tamo nema ni traktora, ni pucanja. Znači, poštuješ i Austriju, i Njemačku, i Belgiju, i Francusku, je li tako? Ali ne poštuješ Hrvatsku. E, vidiš, morat ćeš poštovati Hrvatsku. Znači, neće biti traktorijade, neće biti pucanja. Ja tebi čestitam banjak, ja ću ti doći na slavu. Ja ću s tobom i popiti i ću ti sve najbolje. Ali traktorijada i pucanje, to mora biti to, mora to narušavanje to mora mislim, biti pucanje, pucanje narušavanja. tako mire, je oni, da, oni mora biti oni mora biti svjesni da Možeš to, više neće tako. nakon ovih izbora ja iskreno vjerujem da tu Hrvatskoj više neće biti moguće raj uh, šta misliš šta bi bilo najbolje jel znamo već da most neće samostalno moći ništa formirati nikakvu vlast ali moće biti ne, dio neke koalicijske priče Uh, izvjesno je već sada jel, da je tu HDZ prilično dobar. Ne znam šta bi mislio ovo sa SDP-om, sa ovim Milanovićem. Ono, prvi dan, dva, nešto je bilo wow i onda poslije činim se kao da je to možda i dvosjekli neki mač, evo nisam siguran. Evo sam kažeš DP tu, tu je most, ostaje još možemo, jel? Da, sad ću ti nešto ovaj, kazat. Mislim, to građani moraju znati. Zoran Milanović kao predsjednik države je imao određene pomake, pogotovo u svjetonazorskom smjeru prema desno. Još nije ušao u crku. I, ja, ja. I nisam ga čuo da je pozdravio za... je bio on ovdje u BiH, mi smo njega vrlo pozitivno percipirao Dobro, napravi određene pomake u, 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 u zaštiti interesa hrvatskog naroda u Bosni i Osudio je među prvim puno prije nego Plenković o, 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 o ponašanje ovoga komšića jel? Uh, mislim nepotrebno je spominja što. po meni on je nebitan da, da, ovaj, da. bitan je hrvatski narod kao koste narodi bošnjački koji, koji čine tu federaciju jel dakle. vladu u federaciji i tako dalje pomeni on nebitan međutim on stalno iskače koji iz paštete i, i, i promiče nekakve teze koje ne idu u prilog niti hrvatskom a niti bošnjačkom narodu to kad bošnjaci shvate uh, promijenit će svoju tu politiku koja ide na taj način uh, zoran milanović uh, prvo Pomeni, meni imao je kažem ponavljam dobrih, e, dobrih e, nekih pomaka e, u zaštiti interesa pogotovo u izmjeni zak, ustavnog zakona oko, oko izbora člana predsjedništva i tako dalje i tako dalje međutim e, kada, ga, kada, vratimo, e, on još, kada vratimo ga na one postavke da će on biti pre, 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 želi biti premijer on se hrvatskom narodu, hrvatskim biračima, kako u domovini, tako i u Bosni i Hercegovini, pa i šire, nije predstavio kao konkretan kandidat. Po meni, da je želio biti ozbiljan, morao je prije svega dati ostavku na mjesto predsjednika i preuzeti palicu i reći ja ću biti premijer i onda promovirati svoj plan šta želi biti, kako želi biti, što želi promijeniti i na koji način želi promijeniti. Ja to od njega nisam čuo, osim čuo sam rijeke pravde, rijeke pravde, rijeke pravde. Mi ovo ono čekaj malo. Jučer sam čuo da će neki ovdje staviti u Ministarstva sve je to u redu međutim to što on govori to nije održivo zašto jer vi kada činite vlast vi imate određene strukture političkih opcija koje će participirati u vlasti i one žele nametnuti svoje ljude u određene resurse jel u da on tu je stavio sedam osam ljudi a traži podršku ne znam domovinskog pokreta mosta ovoga onoga ma kako ti to čovjek će napraviti to tako ne ide Jer ako te ja podržam, lupetam evo iz... parafraziram ako ja uh, sam most i ako sam ja nezavisni, ja naravno ću tebi dati deset ruku ili 7 ili 15 ruku, ali ja naravno želim preuzeti uh, obvezu ovezu ili želim upravljati tim, tim resursima. Tako domovinski pokret, tako i prema hdz tako i prema sdp -u. Znači ovo što on jučer govori, to onaj ko razumije politiku vidi da to nije realno, znate. S druge strane, ja od njega nisam čuo, on napada, kritizira korupciju, a nisam čuo ni određenu, ni jednu jedinu mjeru od HDZ to stvarno nisam čuo, ali oni to i ne žele promijeniti, volu protiv korupcije, ali od njega nisam čuo ni jednu jedinu konkretnu mjeru, tipa promijenit ćemo e, ustavni zakon o izborima nacionalnih manjina, više nećemo dozvoliti da e, nacionalne manjine sa 200 glasova ulaze u sabor i kroje politiku većinskog naroda, odnosno nameću vladu e, koja će upravljati državom, a koja nema većinsku volju ili želju da to bude volja naroda, znate primjerice hadeze osvoji određen broj mandata s manjincima ona staje napravi vladu to nije volja naroda jer za manjince je glasalo evo dat ću vam primjer u zadnjem sazivu je za manjince za osam saborskih zastupnika je glasalo manje od osam tisuća građana pripadnika nacionalne manjine a recimo u petoj izbornoj jedinici most je dobio tada osam tisuća dvjesto glasova i nije dobio mandat znači sto sto pedeset glasova je most dobio više od osam manjinaca jel u jednoj izbornoj jedinici i nije dobio mandat a paralelno s tim gledamo, manjinci su dobili za 8.008 mandata. To nije demokracija. Ja kažem često, ja koristim tu, možda je malo ružna, to je prostucija demokracije, jer vi ne poštujete volju naroda. Narod je ti ovako, a ti si to prevario i ti si to dogovorio ovako. I onda imamo kroz Sabor da Romi zapošljavaju, traže veš mašine, socijalnu pomoć koju poslije prodaju, prokockavaju i tako dalje, rade nemjer u onom dijelu gdje žive, a to je područje Međimurske županije stvaraju problem i policiji i općenito socijalnim službama i društvu. Ako to se želi promijeniti, Kajtazi, pripadnik romske nacionalne manjine, ucijenjuje Plenkovića i vlast, kaže ako nam to ne date, mi ćemo izaći iz koalicije, opet Pupavac kaže ako izađe on, izaćemo i mi, onda da i njima. U biti stvara se trgovačka jedna koalicija, ko u biti tu gubi, gubi država, gubimo mi porezi, ovaj svi mi koji participiramo u proračunu, pro mi tu kroz svoj porez i poreze namete dajemo novac u proračun, a oni ga onda daju za razno razne nepotrebno Kako misliš da bi trebalo biti, da bi bilo najbolje, evo, najbolje nekako bi, ono, vidite, idemo, najbolje, ja, Tako je, gledajte, najbolje bi bilo da svaki glas vrijedi jednako. Gledajte, u Hrvatskoj živi negdje oko 150 tisuća pripadnika nacionalne manjine, osam mandata. U dijaspori živi 4 miliona Hrvata i tri mandata. Je li to pošteno? Nije. Je li tako? Mislim, ajmo, ovaj, neka svaki glas vrijedi jednako. Napravimo svi jednu listu i neka manjinci stave svog kandidata, pa ako može on dobiti petnaest 15, 20 ili 50 000, neka dobije mandat ili i dva. još je dodatan problem, dakle, pristup biračkom pravu, dakle, ljudima u Bosni i Hercegovini je značajno, i ne samo u Bosni i Hercegovini, općenito Hrvatima u svijetu, je smanjen, ne možemo reći da ga nema nikako, ali je smanjen, ograničen je na diplomatsko-konzularna predstavništva još plus imamo taj uh, fiks, uh, fiksirana tri mandata da. Uh, mislim ma to ćemo gledajte ja, ako budemo prilikoparcijalno vlast to ćemo promijeniti zalagat se za to gledajte to oni vraćaju hrvatsku u 1960. neku godinu znate mi živimo u moderno vrijeme elektronske komunikacije, društveni mreža, dopisno glasanje, elektronsko glasanje, to, to se napravi u pet minuta. Postoji elektronski potpis. Vi u Hrvatskoj imate takozvani e-građani, ne znam, je da, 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 Znači ja sa svom šifrom ja izvadim uvjerenje o nekažnjavanju, uvjerenje da se protiv mene ne vozi kazneni postupak, potvrdu o, o porezne uprave da nemam duga. Ja sve izvadim od kuće sa interneta. Preko e-građani. Po čemu bi bio problem da vi iz Bosne i Hercegovine ili bilo ko iz Tako, Hrvatske... Tako istom, pa istom sistemu. Pa isto sistemu glasa za Tako. koga želi. To je volja naroda, znate. Nemam ja nikad u Hrvatu, u Hrvatskoj, nema ništa manje želju promijeniti nekakve stvari nego što to želi Hrvat iz Bosne i Hercegovine, Hrvat iz Njemačke. To je njegova matična dovoljnost. Da, imamo, imamo tu jednu priču, znaš, koja godinama, desetljećima se uh, provlači koja nastoji razdvojiti Hrvatsku, Hrvate koji žive u Hrvatskoj od svih ostalih na svijetu. Recimo, to se najbolje vidi ovdje po BiH, ako bi se raskinula ta veza, kao da smo mi dva različita naroda, to je za, to bi za Hrvatsku takav jedan veliki poraz bio. I svi oni koji su bili u političkom svijetu, evo u, u modernoj povijesti Hrvatske od 90. do danas, koji su bili antihrvatski nastrojeni, prvo što su radili je pokušali su raskinuti vezu između Hrvata u Bosni i Hercegovini i, jeli, i domovine Hrvatske. Ma ja, ja, mogu uvjeriti evo i vas i vaše gledate, pa to, to, se neće nikad dogoditi. Znate, ne znam kakva da dođe struktura vlasti. To se nikad neće dogoditi, jer jednostavno moderna domovina Hrvatska ne je jer bez iseljene Hrvatske i Dobro, bez... Mesić je tu ja. dosta napravio. A Mesić je budala. A Nap napravio je štete za pet života. Mesić je jedna budala koja je 1991. godine pjevala ustaške pjesme, jel tako, druge godine a 93. je pjevo partizanske pjesme, šta je on gledajte. Nikola, znaš šta, šta to samo mene govori šta to govori onama građanima jer ipak su ga neki ljudi izabrali do, znači. tu se vraćam, on, ali govor... gledajte on je kad je izabran, on je na, na foru izabran, ja ću koristiti naravno foru na prevaru birača jer se on u tim izborima deklarirao kao tuđmanov da. bivši Tužmanov suradnik kojeg je Tužman kao htio, ali ni su ga htjeli drugi i tako dalje. I onda naravno hrvatski narod najvan kroz povijest je najvan, ne samo za izbor Mešića Josipovića. I onda je u to povjerovao. Danas vam ljudi, nažalost, iako je kažem ponavljam da je to moderna komunikacija, nas na internetu možete sve iščitati i provjeriti, jel? Narod, nažalost, Hrvati se povode za tim, za, za tim nekakvim uvjerenjima i oni su njemu povjerovali. I narod u tom trenutku kad je Tužman umro, vapio za čovjekom koji, koji je mogao kao biti kao tužan u najmanju ruku. Gledajte, morate se vratiti, Evo, ovaj, mi koji se iz tog vremena, koji su se s tog vremena, uh, Mesić je imao značajnu ulogu kao član pre, Hrvatskog predsjedništva i kad je presjedavao kao član pre, uh, Hrvatski član predsjedništva Jugoslavije, Zvijek. on je tada uh, odgovorno rekao uh, armi, je general štabu, ne, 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 čak su mu prijetili atentatom, presretali i tako da je, svega je bilo ako ste čitali i pratili. Ovaj, I onda to narod pamti, znate, narod pamti, pa on će biti dobar, ono, međutim, kad je preuzeo tu palicu, on je radio jako ružne stvari. Ja ću sad citirati ako mi dopuste, on je ova, išao okolo po svijetu, pljuvao po tužmanu, pljuo po Domovini. E, dokumente koji su bili u Uredu predsjednika neovlašteno je plasirao Haškom sudu, to su mi pričali ljudi s kojima surađujem, koji su nekad radili u Haškom sudu, danas su ova, ljudi koji se bave nekakvim svojim privatnim poslom i radom, a su tad bili značajno imali ulogu u Haškom sudu, a recimo pazite apsurda ali to narod Hrvatske osuđuje. Dokumente koje je neovlašteno uzimao i nosio iz ureda predsjednika Tuđmana tada Mesića u hak protiv hrvatskih generala u Bosni i Hercegovini, protiv hrvatskih generala u Hrvatskoj, pa između ostalog i, i, i generala Markača, generala Gotovine, Čermaka i tako dalje, je bio Davor Božinović, potpredsjednik HDZ-a i čelni čovjek Ministarstva unutarnjih poslova. Nije njega Plenković bez veze, znači to ortodoksni komunist znači njegov otac vam je bio zakleti komunista i sahranjen po, po komuničkim postulatima i tako dalje oni su inače porijeklom iz crne gore i crnogorci su on nije ni hrvat ni katolik on se ne zna ni prekrižiti nedavno ste imali na televiziji e, mi, mi oni, on ne zna on nešto on, on ne zna kako se križa On nešto je ovako pa ne zna da li treba kleknu, pa je počeo kleknut pa se us... on on čovjek ne zna ali onda budi istinski e, iskren kao ovaj Milanović, on se ne križe, ne ide u crku, pa nemoj ići, ne, nego on mora po defaultu ići, jer se oni prodaju lažno narodu, govorimo o hdz da su oni demokršćani i da oni idu u crku da vjeru Boga lažu. E, taj čovjek, ili ne čovjek Božinović, vam je ortodoksni zakleti komunista. On je 1991. godine, kad su ga pitali, on je radio u uredu za, na, za općen narodnu obranu, bio je tamo visoki činovnik, i pitali su ga kako bi vi Daure riješili ovu krizu jel, u Hrvatskoj. A on je rekao, ja bi sve HDZ od se pohapsio, govorimo od godini, a Tuđmana bi ja ubio. I tako je riješena kriza. Taj čovjek ili ne čovjek, ako god hoćete, dolazi u 2001. godine u HDZ. Danas je potpredsjednik HDZ-a glumi da demokršanin ne znam se ni prekrižit, Vidjeli ste, mislim nisam ja slago postoji video materijal i ovaj koji je to zabilježio, ne zna ni, ni one postulate sve te mise kada treba klekom kada ne treba, a ide u crkku. Pa što čovjek ideš u crkvu ako ne, ne bašteniš ne. crkvene i katoličke. A postoji vri. li opcija a, posti suradnje ipak sa most Sada ću vam reći. Da, da, sad ću vam još nešto reći za Božinovića. Zapamtite molim, odgovorit ću na to. Gledajte taj Davor Božinović kao i, i, Mesić, imaju veliki krimen za progon bosansko-hercegovačkih generala, to je hrvatskih generala mm. koji su ovog područja, pa i nekih hrvatskih generala, jer su pristrano nosili dokumente koji njima ne idu u prilog. Znate, kada izvedite iz konteksta, iz ovog, iz ovog uh, materijala, izvedite pola gdje je vas kompromitira, ono što vas ne kompromitira to ne predate, oni su to nosili u Haški sud. I s tim su naveli Haški sud da diže optužnice protiv ljudi protiv koji nije trebalo dignuti optužnice. To je radio Mesić i Božinović. To ljudi trebaju znat. Nemojte da vam citiram ljude koji su mi to rekli, koji su sad bili u Haškom sudu. I naravno, kada je Karla Del Pont to čitala, pa je rekla, ovo Jan Kruzijan, ovo treba progoniti. A nije to tako bilo. Znate, oni su iz, iz dokumenata izvadili ono što ide u prilog. Uh -huh. I ti ljudi, a mi se Mesića neće spominjati, on, on je zao čovjek, on je tamo išao samo da se osveti određenim ljudima, on je vodio državu sinjem osvećivanja, a ta partizanska partija koja je još baštini u mili, milimetrima u Hrvatskoj, jel oni ga prihvaćaju na tim oblicama partizanskim na način da zato što trebaju korisno budalu da dođe tamo da, da stoji s njima govorimo o tim partizanima. Mislim o kakvim partizanima. Mislim, imamo još 80 nešto tisuća partizanskih mirovina od 90 godina nakon drugog svjetskog rata. To vam govori kakav smo mi apsurd u državi. Jer oni vam nasljeđuju mirovine, znate. Znači, Snaja se udala za punca koji je bio partizan, onda je Snaja to dobila, pa Snaja, mislim, mi, mi, isplaćujemo danas partizanske mirovine. Nema šanse da neko da ima godinu dana mora bi umrijeti. Jel godinu dana za vrijeme drugog svjetskog rata. <kluh> to vam govorim koliko smo neuređena država i po tom pitanju. Znate, mi kritiziramo obranitelja, ima i 200.000, 200.000 mirovina, a imamo 80.000 partizana koji vjerojatno nisu, ni, ne, ni ja, nego dakle. nisu živi. Uh, ima tu još puno prostora i naše obveze da se to promjeni u redi, a kada ste me spitali za, za most i za HDZ, gledajte, u policama je sve moguće. Ja ne znam, ja sam nezavisni na listi Mosta, pa ne znam ovaj, kakva je percepcija članova Mosta, kako će upravljati državom i, i na koji način. A mislim da je Most i sada kroz ovaj profil svog političkog djelovanja u Saboru, razotkrivanje određene korupcije, dao svoj oboli i doprinos da država bude bolja sjete se afere HEP, plin cent i tako dalje, puno je toga. Recimo, ja sam otkrio aferu PIS i još neke druge afere. E, ne može država ni funkcionirati bez konstruktivne oporbe, znate. Da bi vlast bila bolja, mora imati kvalitetnu oporbu. Koji će je kritizirati ili, ili taj broj kad se bude nageo, oporba će ga ispraviti. E, ja uvijek kažem da ne želim recimo davati nekakav e, svoj sud ko će s kim, jer u policiji je sve moguće, Uh, i prije svega se treba poštovati volja naroda. Ako narod odluči da, da, da državu treba voditi HDZ, a tko smo mi da mi to spriječamo? Ako narod odluči da državu treba voditi SDP, a tko sam ja ili vi ili bilo kod nas da to a, može spriječiti? Dakle, kad se, mislim, kad se gleda svjetonazorski i onako nekako s povijesne strane, Hrvatsko društvo je društvo desnog centra dakle većina ljudi veći, i općenito na ovom dijelu u ovom dijelu svijeta većina društava je takva e, zaraskojala od medija koji prikazuju jednu sasvim drugačiju sliku i pokušavaju ljudima nametnu drugačija vjerovanja i uvjerenja i ideologije, međutim dakle to je nominalno HDZ, demokratski e, domovinski pokret i most, to je i suverenisti dakle to je jedna ta e, struja, tojest jezgra oko koje po mom mišljenju bi bilo logično da se traži neka većina poslije izbora, dakle u, u ta tri bloka. E sad, ono što mene zanima, je li, jer, jer kad gledam Mostovce, uh, ono, baš su žestoki protiv HDZ-a, protiv Plenkovića, i zato, zato postavljam ovo pitanje, zanima me, može li se to sve prevazići, dijelom si i kaza u policije, sve moguće, kao što jest. Njesta, ali sad ću vam nešto reći, gledajte. Morao bi Plenković biti malo pošteni, znate. Ovaj, kad ga neko zove, ti si kandidat za premijera. E, ne možeš biti toho bahat ako te neko pozove, ajmo se suočiti, jel, sučeljavanje. E, nekoliko televizija zove na sučeljavanje. Mm -hmm. On kaže, ja, to su, to je politička, on je i mene nazvao političkom sitneži, to je politička sitnež kao šta ima s njima razgovarati. Pa čekaj čovječe, tebi su uhićeno uhičeno 30 ili smijenjeno, ili vodi se kazani postup protiv 30 ministara. Jel ima ono gledalo, jel' ima, ima tu da pročita gdje je. Mora biti on svjestan da on ima, ako ne ništa drugo, ima političku odgovornost zbog smjene tih ljudi. I normalno da ćete netko kritizirati čovječe zbog toga, pa tebi je netko uhapsio ministre i državne tajnike zbog Lopoluka. Nije on krao Plenković, on je krao svima nama iz državnog proračuna. Jel tako? Tako je Plenkoviću najmanje. Da, u najmanji. da i, ali Plenković ima odgovornost, gledajte da, da nešto moj, moj dijete napravi, ja kao roditelj imam odgovornost naravno. To je moje dijete napravilo. Tako je on, njegov član vlade, on ga je biro, on je za to odgovoran. I sasvim je normalno da ga tu domovinski pokret, odnosno... Ali to to je brutalno, puno... brutalno koliko je ovaj tih ljudi visoko pozicioniranih, smijenjeno zbog korupcije, ne. to je baš... Ma gledajte, vi imate... Da, vi imate odluku da se, iako je tada Mađar imao 49%, se Sanader, tada HDZ, jel? im daje tih 49% i daje im upravljačka prava. I mi danas trpimo štetamo koja se nosi u milijardama, cijenu milijardama, zbog toga što Ivo Sanader napravio. Nije to dao Ivo Sanader kao Ivo Sanader, to je dao Ivo Sanader kao HDZ. I onda s druge strane očekujemo da to most, odnosno vi i ja, da to zaboravimo. Pa ne možemo. Mi to pokušavamo, pokušati to ispraviti, da vratimo. Danas naša najkvalitetnija nafta iz ide u, u, u Janafovim um, naftovodima u Budimpeštu a nama se servira nafta iz uvoza koja je slabije kvalitete. Naša je vrhunske kvalitete. Dolazim s tog područja mm -hmm. pa znam mm -hmm. da ne govorimo o količinama. To su milijarde koliko je eksploatirano nafte u Đeletovcima, u Slavoniji, a u Đuletovcima, recimo, gdje je to eksploatacija nafte, gdje je naftna polja, eh, vam prijatelj živilo 800, sad živi tamo 200 ljudi. Nijedna kuća nije obnovljena kako treba, nema ni trgovine, ono, ima, ali nije to to. Pazite, na zapadu, nad eh, u tako, na se nalaze takve nalazišta, pa to, su, to, to, to ne samo mjesto, ne općina, cijela regija je ono žive bogato, nema socijalnog slučaja, nema nezaposlenog. Kod nas, nažalost, se to koristi samo za eksploataciju da bi se mađari bogatili. Tko im je to omogućio? Pa HDZ. I sad gledajte, s druge strane, da bi mi trebali, ili most i domovinski pokret, da bi trebali to zaboraviti hdz -om. Ne možemo im to zaboraviti, loše su upravljali državom. Ima dobrih dobri poteza, daleko od toga. Ima dobrih, ali ima jako puno loših poteza. Znate, uh, da on ne govorim recimo koja je uloga srpsko, srpske demokratske stranke u krajnju države. Ja sam osobno ponio, po, na, nosim teret uh, sintagme pečata kao lošeg čovjeka, dali su mi otkaz kazneno smo počeli goniti, bili tada zato što sam ja kao nešto nabrao što se nije smjelo napraviti, Ma ništa nisam napravio, ja sam napravio sve kako treba, nego je njima smetalo da se prokaže Srpska demokratska stranka i đorđe čučić koji je u tom trenutku bio potpredsjednik a to je ratni zločinac. Pa ste orđe je streljio ljude na ovčari. Kao partizan 45. pet otkopali su rupu stavili pet šest između ostalog i trudnu ženu i dijete od šesnaest godina i pucali im u leđa i onda su ih pucali još koleži dole i zatrpavali i da bi to prekrili onda su te koji su to kopali ono preko naših obavještajnih službi bacili ih i srpske obavještajne službi, stavili ih u englesku, Australiju, u Norvešku da više viš ovdje ne dolaze u Hrvatsku jel da bi se to zataškalo i to će se zaboraviti. Ma neće se zaboraviti. Iz nekog razloga je Bog htio da ja to iskopam, snimim film, da ja to iskopam i da vam kažem to nije istina, to što je Beograd pokušao na specijalnom sudu za ratni zločin pisat nama povezda je na očari 15 pijani budala ili pet pijani budala, vukovarski srba pobilo. Pa nisu mi budale. Ja nisam budala, vi niste budala i 7-8 milijuna Hrvata nisu budale ako su HDZ-ovci budale da u to povjeruju. Razumijete? Pa ne može, to, to, je, to je proces, pazite, treba 300 ljudi dovesti iz Vukovarske bolnice, spriječi da međunarodne snage to vide, ali Crni križ to spriječi, spriječi njih da oni spriječe, suditi, održati sjednicu vlade, otkopati trupu, streljati ih po, po 15-10 u, šp... u, redu, prije toga napraviš paliti tučih, Pre... treba 300 ljudi za to a oni osudili pet. I onda vi mislite da će Nikola Kajkić biti budala da vjeruje kao Andrej Plenković i je Pupovac u to. E pa neće. Neće, gospodo. Vidite, to što sam ja radio, ja kažem da je to, da je to Božja ruka, da je Bog iz nekog razloga htio... Ja ne znam, ja, ja, ja se nisam cijeli život bavio ratnom zločinu. Ja sam počeo baviti s tim 2013. godine, kad sam napisao prvu knjigu, pa poslije ga snimio film. Iz nekog razloga je Bog htio da ja to napravim i da ja to ispravim, i da se dogodi to što se dogodilo. To je bio moj životni put i nijednog trenutka ja ne žalim što sam ja odabran da ja to napravim što sam napravio. I podnio sam ja teret i moja obitelja. Bilo nam je teško. Bilo je tu i suza, i patnje, i teški trenutaka života, i žaljenja. Ali ne želimo niko, ni ja, ni moj roditelj, ni moja djeca, troje djece. Ja imam niti braća, niti supruga, niti braća i sestra. Ne želimo nijednog, jednog trenutka, nitko u obitelji meni rekao, Nikola, nisi to trebao nauku nam na cijelu obitelju križ. Teret, jel? Mm -hmm. Da, gledajte, ali kom je taj teret i križ nametno? HDZ, Plenković i SDSS Pupovac. Ja sam i prokazao. Može Plenković, šta god hoće pričati, on je pored mene sjedio na premijeri filma 2016. Tad je bio u koaliciji sa Mostom. Mm -hmm. Plenković je tad bio u koaliciji sa Mostom. I on je sjedio pored mene i mi smo pričali o filmu. Film je ovčara ne ispričan. Priča koju sam ja svojim novcem snimio, koji je cijela Hrvatska vidjela. Čak sam bio i po Hercegovini, i po Bosni s filmom. Vidjelo ga je, vjerujte mi, u, u živom prekazivanju ga je vidjelo preko 500.000 Hrvata u Hrvatskoj inozemstvu. I on meni sjedi i kaže, on meni ovo je strašno, on su zvijestva. Pa kakav je taj srpski narod? On meni tad govori. Pa ja kažem, gledajte, nisu svi Srbi loši, imaju loših i dobri, pa di žive ti ljudi? Ja njemu kažem, ti ljudi žive dijelom ovdje, dijelom u Bosni, pobjegli su, jel? Sakrili su se, <coughs> promijenili identitet, jel to se može? Ja kažem, može. Treba mi politički, politička volja. Kaže on, imaš je. Imaš od mene kao premijera, imaš. Tad je u koaliciji sa Mostom. Mm -hmm. To je bio studeni, 17. studeni 2016. godine. U Veljači dolazi nalog Dorha, ja kao istražitelj koji je radio u drugom odjelu za terorizam u policijskoj upravi. Prebacuju me u odjel za ratne zločine, nikome ništa ne pita i daju mi nalog da ja radim na tom predmetu po nalogu Plenkovića. Dorh mi daje iz Osijeka nalog. Žedo. Ja sretan, ja uzimam, idem radit, pa moj premijer stoji iza mene. Kom, ono, ja poligraf, tri druga policijska uprava ima poligraf, ja sam poligraf istu doveo u moju upravu, ja sam to sebi napravio plan, program posložio, čuda, čuda, čuda sam napravio. Od, objedinio jedan predmet, posložio sve kako treba, to je spis ogroman. <kuh> da ne govorim neke stvari koje ne smijem sad govoriti, jer ne smijem otkrivat. I onda vam puca koalicija u 6. 7. mjesecu, 2017. puca koalicija HDZ-a i, i Mosta i onda dolazi SDSS. Dva mjeseca nakon toga, odma Srbiji, to je bio uvjet Srpske koalicije s HDZ-om, da se mene odreže. Ovo sad prvi put javno govorim. Znači uvjet mi da Pupovca da podrži HDZ je bio da se mene odreže. Jer sam počeo ja previše raditi što njima ne odgovara. Znate šta Plenković radi? markiću danijelu iz Soje daje nalog u devet mjesecu i desetog mene zove soa na razgovor kaže dobili smo nalog da ti radimo sigurnosnu provjeru ja kažem ljudi šta će sigurnosna provjera ja za svoje radno mjesto nikad u životu nisam jer moje radno mjesto je niže razine operativne razine ne više rukovodeći, meni ne treba sigurnosna provjera čak niti jedne razine u policiji kaže ne znam mi smo dobili nalog iz vrha ja kod načelnika uprave kažem nisam dao ja dao je ravnatelj ja kod ravnatelja kaže iz vrha došao narod da ti u opere sigurnosnu provjeru Pre, dobro nije se kod mene ništa promijenilo u životu 30 godina živim isto jednako jel dobro pitaju oni mene što ja mislim formalnost trideset jedandvanaestdvije tisuće sedamnaest godine meni ukidaju sigurnosnu provjeru šta to znači to znači da više ne možeš biti istražitelj i znači da više ne možeš voditi predmet ovčara Mm. Mene zove načelnik i kaže, pao si sigurnosnu provjeru. Ja kažem, šta sam ja to napravio da sam pao? U to vrijeme predsjednik sindikata, pet tisuća ljudi upra, uvodim u policiji. Pa ako mogu biti predsjednik sindikata, ako mogu biti policajac šta se ljudi dogodilo? sližu na menima. Iz vrha. Iz vrha. Ravnate sliđu na menima. Iz vrha. Svi iz vrha. Dok je kao u formi će se radna skupina, uzet će premjet, ali znaš, u toj radnoj skupini ćeš ti ostati, ali ćeš biti tamo sa strane, kad nama bude nešto trebalo, ti ćeš nama nešto reći. Pa čekaj, imam dva, dva ovaj fakulteta, imam pravosudni ispit, sam bio suski vježbenik, pa ću ja tamo nekom liku, taj Robert Hruška, koji je vodio istragu, on vam je visok 1,80 osamdeset ima 220 kila. Znači, on, njemu posebnu stolicu su naprave, takvog lika su dovoljno istražuje, Uh, ne može se popet stepenicama a posebno lift ga vozi na katu radnu prostoriju. Robert Hruška. Čovjek ima 220 kila. Takav čovjek ne može ni biti policajac. Uh, taj Robert Hruška se uh, zloupotrijebio položaj u nekoliko slučajeva. U uh, slučaju pljačke fine u Zagrebu, isjeko je snimku, sakrio je snimke. U slučaju ubojstva u Zagrebu, Sliško i ona, tad je isto DNK sakrio, krivotvorio. On je vam je vojnik sistema on vam ide, on sjedi u, u mupu i kada treba nekoga nešto sakriti ili kada treba nešto, on ide. Hrvo e, je, kad je ona, ako se sjećate se onaj slučaj kada je ubijen brat, dva brata su bili stavili nekoga izbog nožom, Turek ili Turte u Zagrebu, tako nešto, mm -hmm. da tad su nestale papuće sa tragovima krvi. Isto Hruška Robert. Znači, kada sustav treba da neko nešto sakrije ili da nekoga odreže, šalju debelog Roberta. Znači, u mupu on ne može raditi, on ne može proći uh, te disciplinske provjere, znate, on ne može trčanje napraviti, ne može sklekove iz gibove, a kad to ne može napraviti, ne može biti policajac. On ne da ne može to napraviti, on ne može, on ne može, uh, on ne može 50 metara, pre debeo je, pretil je, znate, ovakav je. Ali je on odgovoran i dobar za prljavi posao. On dolazi u radnu skupinu, ja on sjedimo, vidim ja da čovjek mene ono mrzi, da laže, da ono, ja onda kažem, ja više u radim skupinu neću raditi, ja odem na bolan. E onda je on određeno vrijeme ovaj, pokušao, provjeravao je moje radu, šta sam ja radio, i onda je izdvojio deset službenih zabilješki i išao od osobe do osobe da provjeri da li su te osobe na razgovor. Dok nije našao tu bolesnu babu, koja je psihički bolesna, ima šizofreniju F16, f točno ne znam, opravni sud je otvrdio da ona ne može biti vjerodostojna za bilo kakvu izjavu. On je otišao konje, nje, izvoljali su od nje izjavu da sam ja nešto u bilješku napisao, što ona nije rekla. Ma to nema veze. I onda kreću na mene. Ali kad, ponavljam, kad vratite film, su provjeru su mi uzeli i nakon toga kreću na mene. 31.12.2017. mi se skida sigurnostna provjera. Šest mjeseci sam nakon toga me suspendirao i idu na mene. Za bilješku koja je nastala dva mjeseca nakon što su mi skinuli sigurnosnu provjeru. Razumijete? Uh -huh. Mafija. To vam je HDZ. To vam je SDSS. <coughs> Vojislav Stanimirović. Čuli ste, jel? Uh -huh. Ratni gradonačelnik Vukovara koji je rekao Pao je posljednji ustački bastion u Vukovaru. Taj čovjek ima mirovinu 2000 nešto eura. U Hrvatskoj. Svoju kuću je iznajmio srpskoj vladi za veleposlanstvo 3500 tisuća eura. Država mu dala na 100 godina Uh, poslovni prostor Morna, restoran u Dunavu, jedno lijepo mjesto uz Dunav, uh, za male novce. Najjači poslovni prostor nalazi se Adriatik osiguranje u Vukovaru, to mu je vlada Republike Hrvatske dala da on to iznajmljuje Adriatik osiguranje. Znači čovjek ima mječno primanje 10.000 eura. jer on je on dobar Srbin koji odgovara vladi Andreja Plenkovića. A šta je s onim Srbinima koji jedva žive za 300 eura mirovine ili koji rade poljoprijedu? Te Srbe su oni zaboravili. Bitni su im ovi Srbi koji je pod kaput HDZ-a stavio vlado šeks. <kuh> Jel? Kontrovezni vlado šeks, to je sinonim zla Hrvatska država. I on kad umre, a ja vjerujem da će brzo umrijeti mi ćemo morati to staviti kao nacionalni praznik. On je tvorac mnogo zla u Hrvatskoj. On vam je radio i protiv tuđmana, radio vam je protiv generala Branimira Glavaša, to je moj prijatelj. Toliko zla mu je njoj i nesreće i iscenirao kazenje poslova protiv njega. Zla ali pazite ovo, kada govorimo generala Glavaša. Načelnik operativne zone je šeks Slavonije Baranje. Glavaš zamjenik. A Glavaš odgovara, šeks ne odgovara. Ako je Glavaš znao, morao i šeks znat. Ne, aboliran je. Ali gledajte ovo, tvorac mirovnog sporazuma, edutskog mirovnog sporazuma u Hrvatskoj vam je šeks. Postoje u tom sporazumu, postoje dodatak 1, 2 i 3. Nikada svjetlost dana nije vidjela dodatak 1, 2 i 3. Zašto vam to govorim? E u tim dodacima i to što je Hrvatska pod kapom HDZ-a priznala četnicima koji su bili u Republici Sao Krajini, jel, u okupiranom području, koji su rušili hrvatski ustani poredak, ubijali, pali i pljačkali naše kuće. Kako? Preko pripadnika Sao Milicije dali su im status branitelja i ostvarenje prava na mirovinu. Ja sam iz vojnog arhiva, u stvari iz arhiva njihove SAO krajine, pronašao dokument da je e, SAO milicajaca ukupno u SAO krajini bilo 400. Oni su ih do sada prijavili da ih je bilo 2800. Znači, 2400 je bilo vjerojatno pripadnika SAO vojske koji su dobili prava na mirovinu, kao mi branitelji, jednim dijelom, a bili su agresorska vojska. E to je posao Hrvatske hadezea onda kad vi mene pitate da li možete pa kako kako mislim ja sam njemu kao e, branitelj spreman HDZ-u. A da li je spreman prost onaj koji je izgubio djecu koji je izgubio dio tijela koji je izgubio zdravlje koji je izgubio kuću evo ja, recimo ja dolazim iz područja iz slavonije e, moji roditelji su porijeklom iz bosne i hercegovine ali e, ja sam rođen tamo i mi smo bili jako bogati prije rata i 90. Pre godine smo nažalost okupirani sve cijele dvije kuće, cijela imovina znate Slavonska sela su bogata traktori, radni strojevi pomoćne zgrade, poljoprede tako da mi smo bogato živjeli od toga a prije rata to tebi država nikada nije vratila to je sve uništeno i opljačkano država znači, ti je dala samo 50 kvadrata bez vanjske mm -hmm. žbuke sa drvenim kartonskim vratima sumnjive kvalitete prozora i živi, kako čovječe kako? Di mi je moj poljoprivredni stroj? dim je moj pomoćna moja zgrada? Ja moram poljoprivredno se baviti da bi to moglo. Ne, ne, država je rekla, ne, ne. Dok recimo, propos toga, pobunjeni srbima su dali i oštetu, pobunjeni srma ili četnicima, su dali i oštetu, obnovili im kako treba, vratili stanarska prava. Pa je to pravedno? Pa nije pravedno. Pa nismo mi sebe sami napali. Napali su nas oni. Oni su digli ustanak protiv eh, moderne hrvatske države, tako? Nis, ne smijemo to zaboraviti povijest nas uči, jel? Kao kaže, povijest, povijest je učiteljica života. Povijest nas uči da kroz povijest kada zaboravite, doživljavate istu nepravdu, vam se. Znači, nije ovo prvi puta smo doživljali nepravdu srpskog naroda. To se kroz povijest ponavlja. A mi to brzo zaboravljamo. E, zato vam kažem, da li, ja sam spreman oprost. Da li je spreman hrvatski narod oprost da. hdz zbog svog zla koji su napravili, pljačke, te koalicije sa, sa četnicima, to je koalicija sa česticama zbog njihovih interesa vraćena su im stanarska prava obnovljene su im kuće dali su im nepovratna sredstva priznali mirovine sve što su oni tražili oni su dobili ma ja jesam da se baštini e, manjina da im se da što im se treba dati ali nisam zato da se to da ratnim zločincima oni koji su pali ubijali i tako dalje njima ne ali ako si dao njima moraš dati i našima našima nisi dao druga stvar da a kad se on ispriča i zatraži oprost od Hrvatskog naroda za zlo koje nam je na Pa niko nije odgovarao, niti je obeštećen za, za progon i petnaest tisuća uh, ljudi koji je prošao srpske koncentracijske logore. Niko. Nijednu lipu ljudi nisu dobili oštećenja. Ljudi su umirali po srpskim logorima. Oni to i danas dan ne priznaju. A postoje dokumenti od Franje Šoljića, mog prijatelja, otac, je ubijen u u logoru i sahranjen u njihovom vojnom zatvoru je skubiran i prebačen tek nekoliko godina nakon, nakon što su ga odveli tamo. I oni kažu, meni bija kad me uhapsila, kaže, nikada ni jedan Hrvat nije bio u logu <laughs> Laž! Da, ja ću tebi priznat tvoja prava, ja sam spreman na suživot, ali prvo ćeš mi ti ispričat se, priznat da si kriv za rat, platit ratnu oštetu, kao što je Njemačka do nedavno plaćala i Austrija za drugi svjetski rat, platit ćeš mi, mi imamo 10 milijardi eura ratne štete u domovinskom ratu onda možemo podvući crtu i reći ajmo sad da imamo kako možemo. Do tada ne. O, ako se tako ne postavimo, nema, nema tu mogućnosti. Nažalost, Plenković je njima sve dao iz nekog razloga. Mislim, on je krajnje lijevo, radikalno lijevo. Plenković vam, je, Plenković vam je, nema veze ni sa katoličkom crkvom, niti, ništa on nema veze, to on se laže. Uh, Ovaj, on vam je 2001. godine, policajci su bili s njim u ministarstvu vanjskih poslova, tada je bila nekakva šala i rekli su mu, aj u članicu HDZ, kažu sa tim Ustašama, Andrej Plenković. A danas je taj Andrej Plenković desna ruka na, na, srcu i on je domoljub. Ma nije, nije se kod njega ništa promijenilo. On je samo stavio masku da bi bio glavni u državi, znate? Onaj ko ne voli, ko nije domoljub, ko ne poštuje svoj narod i svoju vjeru, taj ne može voditi državu u pravom smjeru. Da. Uh, Nikola, toliko od, toga, toliko od toga ima za razgovarati, ali ovdje ćemo se morati zaustaviti i ostaviti za drugi put, znači za drugi dio neki. Hvala ti lijepo na sudjelovanju u podcastu Bura. Hvala vama puno na pozivu. Još jedanput put ovaj pozdrav vama i vašim gledateljima. Nadam se da nisam bio prenaporan i dosadan, ali puno je tema. Uh, nije to tako sve ni crno kod nas ima puno dobrih stvari ali ima puno stvari koje moramo promijeniti zato smo tu hvala lijepo hvala vam